Dobro došli na radionicu orijentalnih terapijskih plesova u udruzi Kvaliteta Zagreba. Okay, idemo se prvo protegnuti. Udah. I izdah. Opustimo glavu, vrat. Suda, odruče rukama. Izdah. I gore, udah. Podignuti ramena, proba da tlaši strop. Izdah, dobro. Zadnji, puno zraka i udah dolje i idemo glavni zrak naprijed i na i naprijed i na idemo u stranu i zraka u stranu. Naprijed, strana, natrag, strana, naprijed, strana, natrag, strana. U istu stranu povezano. U suko lagano radimo. Uzimo na drugu stranu, prvo isprekidamo. Naprijed, strana, natrag, strana. Pravno se nam leđe, prvo se nam je čvrst. I povežemo u kruzicu. Polako, polako, polako. Ok, idemo dalje s ramenima. Pušimo ramenima. Čvrsti trgu, leđa ravno, stopala na podu. Prvo hladno se stopala. Idemo kružiti prema naprijed. Idemo sad jedno za drugim. Lijeva, desna, lijeva, desna i povezati, povezati da kreću popret. I isto tako naprijed. Najveću moguću kružnicu. Idemo sada dodati laktove. Znači kružimo u natrag, dodamo lakat. Jedne pa druge. Čvrste trbuhi dalje. I leđa ravna. Poveze. Krug. Krug. Rame lakat. Rame lakat. Dodamo ostatak ruke. Rame, lakat, prsti. Rame, lakat, prsti i krug ramenima napravimo. I poveći. Jedan. I dva. I tri. I četiri. Šest. Od ramena ide pokret. I ubrzo. Jedan. Dva. Tri. Četiri. Pet. Šest. Još. Lijepi prstići. Ok, malo ćemo odmoriti ramena. Idemo prstni koš. Gore i naprijed i pustimo ga u centru. Gore i naprijed u centru. Probat ćemo prstiti. Jedan. Dva. Šest, ramena spustiti i probati još brže, duplo brže. Čvrsti je trbu, lijepa ruka u stranu. Pet, šest, sedam, osam. Jednu stranu tu, samo proklizimo lagano, onda nas neko povuče za ruku, može ići i glava, okrećemo glavu u profilu, povuče za ruku.
forma de barulho. Forma de barulho. Ok, se uma luz um pouco, irá de uma surpresa um pouco. E aí, sada će nam prsni koš ići u natra, znači natra. Od centra natra. Dobro prsno. Ko kad se smijete, probajte se smijeti. E, upravo to nam treba. Kada se smijemo, to je taj pokus koji nam treba. Sada ćemo sa prsnim košom ići u četiri smjera. Znači naprijed, strana, natrag, strana. Naprijed, strana, natrag, strana. I jedan, i dva, i tri. Četiri, i zadnji, dva, tri, četiri. I sad povežemo plug, polagani, polagano, polagano, imam i glazba. Podignut ćemo ruke iznad glave, probat spojit, nastavimo isto raditi sve, samo su nam ruke iznad glave. Prsni koš radi u sva četiri smjera. I promijenimo sad smjer, prvo isprekidano. Jedan, dva, tri, ako vas boli rame, pustite ruke. Pustite ruke, ako vas boli ramena, radite ovako. Thank you.
diticaj ramena lagano ići naprijed u prekom ravnim leđima i ravnim leđima se vratiti opet uspravno. Znači, prekom i uspravno. Još. Vratimo se na trbuh i na prsni koš. Napravit ćemo naprijed prsnim košom, gore i naprijed i nastavit ćemo u val trbuhom. Znači stisnut ćemo gornju, tako srednju, donju. Prsni koš ide prvi pa ide trbuh. 1, 2, 3. Prsni koš gore i naprijed, trbuh. 1, 2, 3. Prsni koš gore i naprijed. 1, 2, 3. Ruke lijepo u stranu i ravno. Radimo valove. Kupati zadnju mjesticu. Na stopu ćemo raditi mukelce. Znači stiskaćemo gluteuse, mišiće stražnice. I pri tome ćemo malo poskočiti sa stolca. Znači, snažna kontrakcija, brza. Tako. Probamo brže. Tap, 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 tap. Čvrsti trbuh, lijepe ruke. Ramena dolje i natrag. Sad najbrže možete, odlično, i sada desna lijeva, polovica, draža, da, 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 super, i 6, 7, i ubrzo, tap, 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 tap. Dok radimo kontrakcije sa gluteusima, dodat ćemo zmijske ruke, tako zvane, prvo rame, laktar, čvrsti, rame, laktar, prsti, radi, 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 sa stražnicom i radimo zmijske ruke, tako zvane. Eto, lijep pozdrav iz udruge Kolina Rada Zagreba, zahvaljujem se mojim vježbačicama pravljenim.